Prema međunarodnim standardima, konvencijama ali i Ustavom Bosne i Hercegovine utvrđeno je da svi građani imaju pravo na slobodu mišljenja, savjesti i vjere. Ovo pravo podrazumijeva pravo na ispovijedanje vjere, samostalno ili u zajednici sa drugima, privatno ili javno. Prema vjeroispovijesti u Bosni i Hercegovini živi 50,7% muslimana, 30,7% pravoslavaca i 15% katolika. U Bosni i Hercegovini, u multietničkom društvu kako naše jeste, bitno je isticati toleranciju kao vrhunsku vrijednost, istakli su između ostalog ombudsmeni u našoj zemlji. Njihovo saopćenje pogledajmo u nastavku. Svjetski dan vjerskih sloboda prilika je za podsjećanje na milijone ljudi koji su stradali zbog svojih vjerskih uvjerenja, ali i onih koji su stradali jer nisu imali vjerska uvjerenja. U multietničkoj Bosni i Hercegovini promoviranje tolerancije kao snažnog uporišta prevladavanja nacionalne i vjerske i svih drugih vidova netrpeljivosti nema alternativu. Nova prava se znaju kršiti, a zabilježeni su napadi na osnovu vjeroispovijesti širom naše zemlje, dok su roditelji djece povratnika u manji BH entitet RS bojkotirali nastavu zbog neodobravanja grupe nacionalnih predmeta, među njima i vjersko obrazovanje. Svakako sloboda vjere ili uvjerenja štiti neteistička i ateistička uvjerenja, kao i pravo na neispovijedanje vjere. Mi smo sa građanima Tuzle razgovarali i pitali šta za njih znače vjerske slobode. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stavove većine stanovništva. Što se tiče vjerskih sloboda, evo ja i ovaj moj kolega smo za to da maksimalno treba dozvoliti svakome da vjeruje u nešto. Onaj ko vjeruje, a drugo misli, ne može biti vjer. Ja sam tako. Poštuju svoje, poštuju tuđe. Mi smo jedna država koja ima više nacija, više vjera i mislim da je to jako dobro da što više i maksimalno bude zastupljeno u našem društvu. Kao mlada osoba, kako ti trenutno posmatraš vjerske slobode u Bosni i Hercegovini i u Tuzli? Koliko se krše ova prava? A znate kako, mislim da se neka vjerska prava više koriste neka politička dešavanja, dnevno politička dešavanja i mislim da tu naše vjerske zajednice, naši vjerski poglavari trebaju puno više da rade na tome kako bi ljudi zaista vjeru svoju živjeli. Treba poštivati svoje, treba i tuđe pa i svoje. Danas je poštivanje vjerskih sloboda onaj vrlo bitan uvjet za pomirenje i za nastavak života u Bosni i Hercegovini. Upravo vjerske slobode su osnovne slobode zagarantovane Ustavom i zakonima i to treba poštovati. Za bosansko-hercegovačko društvo neophodne su, poručuju sociolozi, mjere koje će ići u smjeru uspostavljanja međunarodnih standarda kojima se garantuju prava na vjerske slobode svih građana Bosne i Hercegovine.